Kako uspjeti u biznisu, poraziti konkurenciju, opstati na tržištu? Jednostavna pitanja, no pravi su odgovori zlata vrijedni. A tako ih i naplaćuje Michael Porter, svjetski guru konkurentnosti za čije se savjete bore vodeće svjetske kompanije i vlade najbogatijih država. Hrvatska muku muči upravo s konkurentnošću, pa je Porterov dolazak šansa da se u tom smjeru napokon pomaknemo s mrtve točke. Njegovi savjeti su neprocjenjivi, koštaju milijune, ali i donose astronomsku zaradu. Onaj tko u svijetu biznisa ima Portera za savjetnika, već uljeva konkurencije i strah u kosti. Popis klijenata mu je impresivan. Microsoft, IBM, Shell, Procter & Gamble. Za termin Porterovih konzultacija bore se i vlade najbogatijih svjetskih država, Velike Britanije ili Saudijske Arabije. Osnova njegove teorije konkurentnosti je jednostavna, no način provedbe masno se naplaćuje. On doslovce kaže, ako se želite baviti nekom gospodarskom djelatnošću, nekom ekonomskom djelatnošću, onda ako se odlučite baviti nečim čime se i drugi bave, onda možete na dugi rok preživjeti samo ako ste efikasni i uspješni od njih. Ključ uspjeha su jedinstvenost i neponovljivost. Možda bi bilo dobro da na predavanje ode i Sanaderov ekonomski tim, jer Porter će govoriti upravo o najvećem problemu domaće ekonomije, konkurentnosti. Brodogradnja, najbolji primjer, nekada perspektivna grana, danas umire u milijardama dugova, samo zato što nije uspjela biti drugačija od svjetske konkurencije. I na kraju završila u onom segmentu ovoga tržišta kojim se više manje svi bave, a to su proizvodnja opće namjenskih brodova, standardnih, tipičnih brodova za što nižu cijenu. U tome se jednostavno ne može uspjeti. No za savjeti brodogradilištima je kasno, njih će uskoro privatizirati novi vlasnici koji će vjerojatno odmah primijeniti Porterove formule uspjeha, jedinstven proizvod za višu cijenu. No za savjete onima koji su u biznisu još svježi, pravo je vrijeme, jer ovakvi majstori u Hrvatsku dolaze vrlo rijetko. Oni su